Poštovane poduzetnice i poduzetnici, uz mjere očuvanja zdravlja, podrška osječkom gospodarstvu i očuvanju svakog radnog mjesta na području grada Osijeka u fokusu je rada Gradske uprave i grada Osijeka. Nakon usvajanja gospodarskih mjera za suzbijanje negativnih ekonomskih posljedica koji su prouzrokovani krizom, danas smo, kako smo i najavili, objavili javni poziv za poduzetnike s područja grada Osijeka čije je poslovanje ugroženo krizom. Stoga, u ime gradonačelnika grada Osijeka, u ime grada Osijeka vas sve pozivam. Mikro, mala i srednja trgovačka društva, obrte, slobodna zanimanja i zadruge, koji su u cijelosti u privatnom vlasništvu s prebivalištem ili sjedištem na području grada Osijeka i čije su prijave na Hrvatski zavod za zapošljavanje pozitivno ocijenjene, da se prijavite na javni poziv grada Osijeka i ostvarite jednokratnu i bespovratnu financijsku pomoć u iznosu 1000 kuna po zaposleniku. U ovom trenutku, odnosno u ovom prvom krugu podrške osječkim poduzetnicima iz proračuna grada Osijeka osigurali smo 5,5 milijuna kuna. Javni poziv traje do 15. lipnja, stoga već danas možete posjetiti web stranicu grada Osijeka www.osijek.hr i pronaći aplikaciju prijave na javni poziv grada Osijeka. Tu smo za vas, uvijek i u svakom trenutku biti vama na pomoći i vama na podršci. Sretno. Sada molim pročelnika za gospodarstvo grada Osijeka, gospodina Tomislava Krolu, da nam kaže više informacija o samom procesu prijave na javni poziv grada Osijeka. Tomislave, izvoli. Dobar dan, želim svima u ime Upravnog odjela za gospodarstvo grada Osijeka. U ovom trenutku na web stranici grada www.osijek.hr objavljen je javni poziv za potporu po gospodarskoj mjeri za suzbijanje negativnih ekonomskih posljedica krize. Cilj ove mjere je sa već spomenutih 5,5 milijuna kuna pomoći zadržavanju postojeće zaposlenosti i likvidnosti u gradu Osijeku. Tko mogu biti prijavitelji na ovaj javni poziv? Sva mikro, mala i srednja trgovačka društva, obrti, samostalne djelatnosti i zadruge sa sjedištem u Osijeku imaju osnovne preduvjete da se prijave. Moraju biti također u potpunosti u privatnom vlasništvu. A što bi to zapravo najkonkretnije značilo? To su zapravo svi gospodarski subjekti koji zapošljavaju između jednog i 250 zaposlenika u ovom trenutku. Koji su osnovni kriteriji za prijavu na javni poziv? Dakle, ako ste poduzetnik koji je napravio prijavu prema Hrvatskom zavodu za zapošljavanje za mjeru potpore za očuvanje radnih mjesta u djelatnostima pogođenim koronavirusom i dobili pozitivnu ocjenu vaše prijave, bez obzira da li je to uplata od Hrvatskog zavoda, informacija, nekakva obavijest da vam je prijava prihvaćena ili ugovor, moći ćete se prijaviti i na ovaj javni poziv grada Osijeka. Dakle, kriteriji koji ste morali zadovoljiti prema Hrvatskom zavodu za zapošljavanje i na neki način potvrditi da je vaše poslovanje ugroženo krizom bili su pad prometa veći od 20%, otkazivanje već ugovorenih poslova i narudžbi, nemogućnost nabave repromaterijala, otkazivanje nekakvih već zakazanih evenata, konferencija ili slično. Ako ste to uspjeli dokazati prema Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, onda ste zadovoljili i ključni kriterij ovog javnog poziva grada Osijeka. Način prijave. Po prvi puta, obzirom na izmijenjene okolnosti, prijave na javni poziv podnosit će se isključivo putem e-maila, koji će biti objavljen u tekstu poziva koji možete naći na web stranici grada. A što se tiče nekakvih dodatnih informacija, pojašnjenja i nejasnoća oko javnog poziva, moći ćete kontaktirati našeg partnera, to je poduzetnički inkubator BIOS, na telefon i e-mail koji će također biti objavljen u tekstu javnog poziva.
Što se tiče samog procesa prijave, on je s naše strane maksimalno pojednostavljen i zaista će se dostavljati samo onaj nužni minimum dokumentacije koji se primarno odnosi na uredbu Europske unije, budući da je ovo potpora male vrijednosti, moramo zadovoljiti te kriterije koje je propisala Europska komisija. Svi oni koji zadovolje sve uvjete ovog javnog poziva, biti će jednokratno i bespovratno isplaćeno 1000 kuna po zaposleniku, a koliki je broj zaposlenika vidjet će se sukladno podnesenoj dokumentaciji. Na obradi ovog javnog poziva radit će čitav tim ljudi u gradskoj upravi i nastojat ćemo u najkraćem mogućim rokovima obraditi i isplatiti ono što je prijavljeno sa vaše strane. I za kraj samo bih pozvao sve osječke mikro, male i srednje poduzetnike da pogledaju na web stranicu grada javni poziv i ako su već bili prijavitelji na mjeru Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, da se prijave i na ovu našu mjeru i da se ovih 5,5 milijuna kuna zaista dodijeli onim poduzetnicima čije poslovanje je ugroženo krizom.